Kako pisati u, ne znam, nekoliko minuta osjećaje koji se skupljaju već mjesec i pol dana ovih priprema i svega ovog što traje u komunikaciji sa predivnim ljudima, ženama iz udruge Uzorne hrvatske seoske žene koje su ovo prekrasno organizirale. Svi ljudi koji sudjeluju i nose zapravo ovu organizaciju, oni svi koji su došli sa mnom, naša županija, grad, turističke zajednice, svih nas. Dakle, preteško je, ja sam baš dirnuta, evo. Ja mislim da sve ove žene su vrijedne pažnje i u biti prehranjuju svoju obitelj, prehranjuju mnoge obitelji i svi oni koji ljudi žele frišku robu na svojem stolu. Naravno, mnoge one su čuvarice tradicije, ali isto tako mnoge one su dio potpore svoje obitelji, henglaju svoje obitelji, one su jednostavno 4 ćoška u kući. Možemo rame uz rame stajati sa svakim muškarcem, uz to uzgajati tradicionalne vrijednosti, raditi na tome da ih se sačuva od zaborava, odgajati djecu. Znači, žena može sve, a ovaj izbor je jedan od načina kako žena to može pokazati. Ovdje ne govorimo samo o pitanju hrane, o pitanju opstanka, govorimo zapravo o očuvanju naših vrijednosti, identiteta, vjere, tradicije. Vidjet ćete i sami, ove žene su pokretači promjena, one nose promjene u svojoj zajednici, obrazovane su, imaju jedan potpuno novi koncept bavljenja i poljoprivrednom proizvodnjom, nositeljice su OPG-ova, žene koje su obrazovane, ali žene koje znaju koliko je ruralan prostor zapravo bitan za opstanak jednog naroda. Kada govorimo o važnosti naših žena u ruralnom prostoru, moram reći da je Hrvatska negdje u prosjeku Europske unije, da obiteljska poljoprivredna gospodarstva vodi negdje oko 30% žena. One upravljaju sa negdje oko 20% poljoprivrednog zemljišta i ta brojka u posljednjih 10 godina postepeno raste. Ona je nešto veća u kontinentalnim krajevima, u područjima gdje imamo nešto manja i srednja poljoprivredna gospodarstva, ali njezina važnost je bitna svugdje. Mnogi ljudi nisu uopće svjesni da njihov dan traje 24 sata, da one imaju toliko obaveze, da su silno radišne, kreativne, pune ljubavi, jer takav posao ne možete raditi bez ljubavi. Zbog toga su ovi izbori važni, jer oni im daju priliku da pokažu sve to što jesu i možda da ohrabre i druge žene da u nekim odlukama koje donose se odluče i za bavljenje poljoprivredom i za život na selu. Benkovac je rekao ima široku paletu što se tiče proizvoda i što se tiče seoskog ruralnog života, jer Benkovac je ruralno područje, grad sa 516 kvadratnih kilometara, 40 naselje i puno seoskih vrijednih žena i OPG-ova, domaćinstava koji vrijedno rade, trude i bore se zapravo da stvaraju proizvod dodane vrijednosti, da bude u službi kako obitelji, tako užeg i šireg prostora i na taj način promoviraju zapravo i sam prostor i našu Republiku Hrvatsku.